Sada ću vam pripremiti nešto zdravije u verziju palačinki, a to su veganske palačinke, znači bez jaja, sa integralnim brašnom. Od sastojaka imamo biljno ulje za pečenje, integralno brašno, vanilin šećer, prašak za pecivo, smeđi šećer. Umjesto smeđeg šećera možete koristiti i agavin sirup. Također imamo i sojino mlijeko. Umjesto sojinog mlijeka možete koristiti bilo koje drugo biljno mlijeko, cimet i tamna čokolada sa visokim postotkom kakaa koja je također veganska. Integralno je brašno zdravija opcija, ali ukoliko ga ne možete, možete koristiti i bilo koje drugo brašno. Prvo ću umiješati suhe sastojke. Ovo je bio vanilin šećer, a umjesto toga možete koristiti i vanilin ekstrakt ili jednostavno biljno mlijeko sa već udjelom vanilije. Smeđi šećer. Malo cimeta za miris. I sada bi bilo vrlo zgodno da imate pjenjaču, ali ja nemam, pa ću evo probati smutiti te palačinke sa viljuškom. Možete koristiti i mikser. I sada miješate smjesu do željene gustoće. Ulijete vode, dovoljno da možete uroniti drugi lonac. I nakon toga možete dodavati čokoladu. Na tavu nanesemo ulje. Možemo ga i malo više rasprostraniti sa ubrusom. I sada pričekamo da se ugrije. U topljenu čokoladu dodajemo biljno mlijeko kako bi bila malo rjeđa. I sada ponovo čekamo da se to otopi i sjedini. Ulje se ugrijalo, pa dodajemo palačinke. Ako želite spriječiti da vam se palačinke lijepe, možete izostaviti šećer te ih na kraju posipati sa šećerom i prahom. Palačinke prelijete gotovom čokoladom. Dodate cimet, mljevene orahe, vanilin šećer, što god želite i oblikujete u željeni oblik. I
i malo ćemo staviti gore. To bi bilo to. Zdravije i veganske palačinke su gotove. Dobar tek!